Bog svima, lijepi pozdrav. Današnja lekcija je o tome kako naučiti ljestvice na gitari. Koristit ćemo dva primjera, a to su C-dur ljestvica i C-dur pentatonska ljestvica. I to će vam dati nekakvu ideju kako svladati učenje ljestvica na gitari, pošto je to stvarno jedno ogromno gradivo i nemoguće je naravno staviti sve u jedan video, ali ovaj video će vam pomoći da razumijete kako funkcioniraju ljestvice na gitari i znatno će vam olakšati daljnje učenje ljestvica. Imate prepun izvor na internetu, a sigurno ćemo i mi obraditi tu temu još u budućnosti. Pa ajmo odmah krenuti sa C-dur ljestvicom. C-dur ljestvica se na gitari svira na sljedeći način. Sada, ako niste, preporučujem da pogledate video na ovom kanalu koji se zove Note na gitari. Kako naučiti svirati note na gitari. Jer će vam to znanje nota puno olakšati današnje učenje. Imate link za taj video, za tu lekciju u opisu videa i imate linkove tu u videu. Ne? Evo ga, ovako. Prije svega, da sviramo C-dur ljestvicu, morali bi naći osnovni ton, toniku u C-dur ljestvici, a to je ton C, naravno. Sad, C-eva na gitari imamo mnogo, kao što ste naučili u toj ljestvici, kako svirati note na gitari. Recimo imamo ovaj C, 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 ovaj C. Ali, koji bi bio najzgodniji za početak učenja? Pa recimo ovaj tu se meni čini ok. Znači taj C, to vam je na prvom polju druge žice. Evo ga, znači druga žica, prvo polje. U redu, znači to je nota C. Eto, možete probati trznuti sa trzalicom ili sa palcem, svejedno je. Znači to je nota C. Sada kako od te note sastaviti ostatak C-dur ljestvice? Ovako, znači koristit ćemo samo ovu jednu žicu, samo drugu žicu. Jer će vam biti puno jasnije ako na početku vidite kako ljestvica funkcionira horizontalnije nego vertikalnije. Znači radit ćemo samo na jednoj žici. Pa stoga možemo taj prvi primjer nazvati, evo, znači C-dur ljestvica, horizontalna C-dur ljestvica na drugoj žici. Znači, evo, ovaj C smo već našli, to je tu. Evo ga, prvo polje, druga žica. Iduća nota u C-dur ljestvici je D. Sada, gdje je D na ovoj drugoj žici? Nije odmah polje do, nego je na trećem polju. Znači, preskočili smo ovo drugo polje. Zašto? Zato što ovaj ton D treba biti dva polja udalje od note C, odnosno to se još zove jedan cijeli stepen. Znači, jedan cijeli stepen na gitari su dva polja. Znači, ako je bio C, onda je za dva polja gore idući cijeli stepen i to je nota D. Znači, preskočili smo ovo drugo polje. Evo ga, znači još jedan put. C, pa D, jedan cijeli stepen. I sad ćemo ići još dalje za još jedan cijeli stepen. Znači, preskočit ćemo i četvrto polje. I završit ćemo naravno na petom polju. Taj cijeli stepen od D je ton E. Evo ga, ton E. Znači, imamo tri note za sada. C, pa cijeli stepen u D, pa cijeli stepen u E. Sada, za idući četvrti ton nećemo koristiti cijeli stepen, dva polja više, nećemo koristiti polustepen. Polustepen znači da ćemo od ovog E ići dalje u desno samo za jedno polje, za jedan polustepen i tu ćemo dobiti notu F. Znači nota F nije bila cijeli stepen, dva polja, nego od E je bio jedan polustepen, odnosno jedno polje više od C.
od E, pardon. E sad, prvi 4 note. U ljestvici to se još inače zove jedan tetrakord. Jedan tetrakord je točno polovica ljestvice. Znači, ovako, prve 4 note su C, pa cijeli stepen u D, pa cijeli stepen u E i polustepen u F. Znači 1, 2, 3, 4, a između 3 i 4 smo imali polustepen, jel tako? Znači 1, 2, 3, 4, C, D, E, F, za sada imamo. Ok, ajmo dalje. Kako ćemo naći iduću notu? Od 4. stupnja, odnosno ove note F, imamo jedan cijeli stepen. Znači za 2 polja, jel tako? Opet idemo sad sa 6. na 8. polje. I to je sad nota G. Znači C, D, E, F i cijeli stepen u G. Idemo dalje sa cijelim stepenima. Znači sad idemo opet preskočiti 2 polja. To vam je sad već 10. polje. I to je nota A. Znači iz ove note G, koja je bila na 8. polju, smo napravili opet cijeli stepen i završili smo 10. polju u noti A. Idemo za još jedan cijeli stepen, idemo na 12. polje, preskočili smo 11. i dobijemo notu H. H. Eto. Znači imali smo za sada C, D, E, F je bio polustepen, G cijeli stepen, A cijeli stepen, H cijeli stepen i čujete da je vrlo napeto. I samo nam treba još pola stupnja polustepen do note C. Znači na polje do smo završili ovu ljestvicu. Znači iz H polustepen u C, odmah tu jedno polje do na 30. polju i gotova ljestvica. Znači C, D, E, F, G, A, H, C. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znači polustepeni su bili između 3 i 4, trećeg i 4. stupnja, ajmo reći, u ovoj ljestvici, između 7. i 8. Znači između E i F i H i C su polustepeni. I jel vam zvuči od nekud to poznato? Pa naravno, znači to smo svi pjevali u školi. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Eto, od tud je ta ljestvica, ne? Znači do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ili C, D, E, F, G, A, H, C. Eto. I to je sad bila C-dur horizontalna ljestvica. Naučili smo gdje se nalazi polustepeni. Između 1, 2, 3, 4, između 3. i 4. stupnja i 7. i 8. između H i C. Ok. Sad ovu ljestvicu, koja je bila horizontalna C-dur, ne moramo više svirati na taj način. Možemo svirati na način da je malo više vertikalnije, da koristimo više žica, ne samo jednu. E sad, na primjer, za one koji znaju, koji su dobro naučili onaj video sa notama na gitari, znaju da je na 3. polju 5. žice isto nota C. Evo ga, 1, 2, 3, 3. polje, 5. žica. Ajmo sad sastaviti ovdje C-dur ljestvicu bez da se mičemo lijevo-desno kako smo radili ovdje tu. Znači više ćemo svirati vertikalnije. Stavite 3. prst, prstenjak, ovdje. E sad, nećemo ići sad za 2 polja dalje, ovdje u D, makar možemo i to, ne, jer to je cijeli stepen, nego ćemo rađe umjesto ovog tu tona koristiti praznu 4. žicu. Jer prazna 4. žica je ton D i ovdje isto je ton D na 5. polju 5. žice. Znači, pojednostavit ćemo si.
idemo ovako. C. I onda D odsviramo na četvrtoj paradnoj žici, umjesto ovdje, ne? Kako smo sad rekli. Nakon toga na toj žici sad četvrtoj, odsviramo drugo polje. I to je bio ton E. Znači imali smo C, pa cijeli stepen u D, pa cijeli stepen u E. I sada je polustepen do F, ako se sjećate. A di je F, ako je tu E? Pa normalno, ako je polustepen, onda ga moramo svirati ovdje, odmah do. Odmah mu je susjedni ton. Znači, imali smo C, G, E, F. Ok? 1, 2, 3, 4 je bio polustepen. Iduća nota je nota G. To nećemo koristiti ovdje, nego ćemo svirati praznu G žicu. Praznu treću žicu. Pa onda ćemo na toj žici odsvirati notu A. Ok, znači došli smo do note A, to je bilo C, D, E, F, G, A. Sada koristimo H, drugu praznu žicu. I prvo polje je polustepen, znači nota C. Evo ga. I sada je to C-dur ljestvica ovdje tu, vertikalna, na ovoj tu poziciji. Ovako. C, D, E, F, G, A, H i C. Ok. Znači, tonovi C-dur ljestvice su C, D, E, F, G, A, H, C. C, D, E, F, G, A, H, C. Kada svladate to, možete ići i silazno, u suprotnom smjeru. Možete krenuti od ovog C, pa odsvirati H, drugu praznu žicu, pa ići u A, pa onda u G. Silazno, znači F, E, D i C. Znači, ovo je bilo uzlazno, C, D, E, F, G, A, H, C i silazno C, H, A, G, F, E, D, C. Znači, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Evo ga. I to bi sad bila C-dur ljestvica vertikalna na prvoj poziciji. Zašto smo je nazvali prvu poziciju? Pa zato što vidite, ovaj kažprst je bio cijelo vrijeme tu na prvom polju dok sam svirao. Ok. Naučit ćemo ovu ljestvicu sada svirati na još jednom novom mjestu na gitari koji je jako zgodan, najčešće korišten. A to je ovdje tu. Znači da ovu notu C sada odsviramo na šestoj žici, 8. polju, ovdje tu. Čujete da je to ista nota? Ovo je C na 5. žici, ovo je C na 6. žici, na 8. polju. Evo, izbrojite 8 polja i najbolje bi bilo da sad možda stavimo ne ovaj prstenjak, nek mali prst, bit će nam praktičnije. I sada ajde ovako, odsvirate taj C, pa iduća nota je nakon C, naravno ide D. I gdje ćemo je naći? Ne ovdje, nego na užicu, da nam bude lakše, da ne mičemo ruku stalno. Znači D vam je sada na 5. polju 5. žice. Znači C, D. Idemo u E naravno. E je jedan cijeli stepen, znači preskočimo ovo polje i idemo na 7. polje u notu E. Sada, ako je nakon E F koji je polustepen, onda je odmah 8. polje tu do 7. Znači možemo ga zahvatiti sa malim prstom. Ste vidjeli? Znači bio je C,
D, E i odmah je F ovdje. Dobro? Idemo dalje, na novu žicu. Znači, ovo je nota G, to je sada na petom polju četvrte žice. Cijeli stepen je A, to je sedmo polje, za 2 polja više. Nota A. I sada nam je H mrvicu nezgodan jer moramo kaži prstar stegnuti tu na treću žicu od četvrto polje. Ste vidjeli? Ovdje. Znači, A je bio tu. H sad ide na četvrto polje treće žice. I pomaknut ćemo ga u C ovako. Za jedno polje naravno jer između H i C jedno polje, odnosno jedan polustepen. Ok? Znači H, C. Sada ćemo odsvirati ovu ljestvicu ovdje i to ćemo sad zvati C-dur ljestvica na petoj poziciji, jer nam je kaži prst bio manje više oko petog polja, za razliku od tud kada je bio na prvom polju kada smo svirali ovo. A sad smo svirali na petom polju. Evo, ide sada C-dur ljestvica na petoj poziciji. C, D, E, F, G, A, H, C. Još jedan put. C, D, E, F, G, A, H, C. I naravno možete silazno, ali kad idete silazno, ne morate ići svirati ovaj tu C, nego možete svirati ovako C, pa ovaj H tu, znači to vam je deveto polje četvrta žica, znači nismo išli u ovaj H, nego smo išli u ovaj H tu, zgodnije za silaznije, znači to je deveto polje četvrta žica, pa onda idemo u A, to je treći prst na sedmom polju, pa je G. Znači imali smo C, pa je H tu bio, pa je A tu, pa je G, pa je F, E, D, C. Eto, još jedan put. I uzlazno. Naravno, treba će vam neko vrijeme da pohvatite tu C-dur ljestvicu, da ne promašujete polja, naravno. Znači, nemojte svirati brzo, svirajte dovoljno sporo ono koliko vam treba. I to je sad bila C-dur ljestvica na petoj poziciji. Možemo odsvirati u ovoj poziciji, vidite da smo došli tu do treće žice. Možemo odsvirati još jednu C-dur ljestvicu, odnosno još jednu oktavu. Znači, došli smo tu i sada od ovog C možemo praviti još jednu C-dur ljestvicu, još jednu oktavu višlje. Pogledajte, odsviramo ovaj C, opet, onda treći prst, jedan cijeli stepen ide u D, to je sedmo polje. Sedmo polje, treća žica, idemo na novu žicu. Peto polje, druga žica. To je nota E i sada u F je polustepen, jel tako se sjećate, već smo bili na ovoj žici. F je znači na šestom polju. Znači G je sad normalno jedan cijeli stepen, to je tu, osam polje. Pa idemo u A. To je nova žica, peto polje. H, sedmo polje. I C je, naravno, polustat stepen, osmo polje. I evo nam još jedna C-dur ljestvica. C, D, E, F, G, A, H i C. Eto, i sada vam je to jako zgodno jer već ste u ovoj poziciji odsvirali ovu tu C-dur ljestvicu. Znači, i sad možete samo nastaviti s ovom tu.
Evo tako, i sad ste svirali 2 oktave, se to zove, znači svirali ste 2 oktave u 5. poziciji C-dur ljestvicu. I silazno. Eto, naravno, ja sam to samo sad brže malo odsvirao da vrijeme prođe, ali vi svirate jako sporo, možda će vam trebati koji dan da ne promašujete polja i da vam nije ovo sve zbunjujuće, ali mislim da je jako zgodan početak ovo da kasnije skladate i ostale ljestvice, mol ljestvice, pa onda moduse i razne druge ljestvice. Znači ovo je početna točka koje smo danas radili. Znači naučili smo ovu tu C-dur ljestvicu horizontalno na drugoj žici, C, D, E, F, G, A, H, C. Onda smo radili tu istu ljestvicu vertikalno na prvoj poziciji ovdje. I onda smo radili to isto vertikalnije na 5. poziciji i obuhvatili smo čak 2 oktave. Eto, i to vam je super početna točka za daljnje istraživanje ljestvica, a naravno na ovom kanalu ćemo u budućnosti obraditi i još novih ljestvica i kako svirati ostali dur ljestvice. Znači C-dur ljestvica je samo jedna od 12 dur ljestvica koje postoje. I sada za kraj možemo ovako. Možemo naučiti svirati i C-dur pentatonsku ljestvicu. Stvarno jednostavno, jer je u principu ista kod C-dur ljestvica, ova tu, ali izbacit ćemo neke note. Pogledajte, znači krenut ćemo s ovim istim C, znači to je 8. polje, 6. žici, i to je prvi stupanj C. Drugi stupanj je D. Treći stupanj je E. I sad ćemo preskočiti 4. stupanj. Znači nemamo 4. stupnja u C-dur pentatonskoj ljestvici, nek idemo odmah na 5. stupanj, to je tu G. 5. stupanj, znači to je 5. polje, 4. žica, onda idemo ovdje, 6. stupanj, to je A. 7. polje i preskočit ćemo 7. preskočit ćemo ovo tu, H. Preskočimo 7. stupanj i idemo u C. Eto, koji smo stupnjeve preskočili? 4. i 7. stupanj. Pogledajte, umjesto ovoga, dobili smo ovo. Znači, C, D, E, pa preskočimo F, idemo u G, idemo u A, preskočimo H i idemo C. Tako, znači, sigurno vam je i ova ljestvica poznata, ta ljestvica je uz dur ljestvicu, klasičnu dur ljestvicu, vjerojatno najraširenija ljestvica na svijetu i u povijesti, tako da zgodno je za znati i kako ona nastaje. Znači, nastaje kada izbacimo 4. i 7. stupanj iz dur ljestvice i možemo odsvirati još jednu oktavu, ne? Znači, opet krećemo od ovoga C. Pa idemo D, to je 2. stupanj, pa E 3. I sad preskočimo F, jel tako, 4. stupanj preskačemo, idemo u G, nova žica, 5. polje. I preskačemo ovaj 7. stupanj, idemo odmah u 8. C. Znači, nove oktave bi to bilo C, D, E, G, A, C. C, D, E, G, A, C. I kroz ove 2 oktave, koje možemo tu obuhvatiti, zgodno zvuči. Evo ga. Nadam se da vam je ova lekcija pomogla, da shvatite kako funkcioniraju osnovne ljestvice na gitari, jer ako ne znate kako funkcioniraju osnovne, naravno nećete razumjeti kasnije nove ljestvice. Mislim da je ovo bilo dosta informativno, evo. Nadam se da je bilo informativno.
I možete si slobodno ovaj video pogledati nekoliko puta ako vam neke stvari nisu bile jasne, naravno. I to bi bilo to. Hvala vam što ste pratili ovu lekciju. Iduću srijedu ćemo nastaviti sa nekom pjesmom. A u međuvremenu možete se pretplatiti dolje na ovaj kanal da primite obavijest kada je došao novi video, znači svakom srijedom obično u 7 sati na večer. I u opisu ovog videa imate linkove za tečaj gitare ovdje tu u Zagrebu. Imate grupnu i individualnu nastavu, a upisi su vam kroz cijele školske godine. Ok, ništa, vidimo se onda iduću srijedu i lijepi pozdrav!